Dana 29. travnja 1608. godine crkvena su zvona odjekivala gradom Grazom na jugu Austrije. Njihovo zvonjenje odjekivalo je ulicama, dok se vijest brzo širila o smrti jedne od najvažnijih žena na dvoru Habsburgovaca. Ta žena bila je Marija Ana Bavarska, udovica Karla II. Nadvojvode Austrije, koji joj je ujedno bio i ujak. Na mnogo načina njezin je život izgledao neupadljivo za ženu njezina ranga, no obitelj koju je stvorila i fascinantni potomci koje je ostavila iza sebe ili su je jednom od najutjecajnijih žena u europskoj povijesti. Ovo je priča o majci Europe 17. stoljeća, koja je i sama potekla iz srodničkih brakova. Marija Ana Bavarska rođena je u gradu Minhenu 21. ožujka 1551. godine. To je bilo usred vjerskih ratova koji su razdirali Njemačku nakon protestantske reformacije. Njezin otac bio je Albrecht P., nedavno ustoličeni vojvoda Bavarske, čiji je otac, vojvoda Wilhelm IV, preminuo samo godinu dana ranije. Wilhelm je bio vojvoda više od 40 godina i uspio je osigurati da rimokatoličanstvo ostane čvrsta vjera za ljude južne Njemačke kroz mnoge vjerske ratove. Majka Marije Ane bila je Ana Austrijska. Ona je bila kći Ferdinanda I. cara Svetog Rimskog carstva od 1556. do 1564. godine. Dok je car Karlo V. kralj Španjolske, car Svetog Rimskog carstva i najmoćniji čovjek u Europi, tijekom prve polovice 16. stoljeća bio Anin ujak. Tako je Marija Ana bila izravna potomkinja bavarske kuće Wittelbach i bila je usko povezana s austrijskom i španjolskom granom moćne kuće Habsburg, čiji su vladari kontrolirali gotovo polovicu zapadne i srednje Europe, kao i golemo prekomorsko carstvo u Amerikama. Kroz povijest su europske vladajuće dinastije održavale svoju moć putem brakova, što znači da su bile usko povezane, a njezini roditelji nisu bili iznimka. Bili su rođaci u drugom koljenu i čak su trebali papinsko odobrenje prije svog braka. 1546. godine. Unatoč tome, par je imao 7 djece, od kojih je 5 doživjelo odraslu dob, što je bio iznimno visok broj za 16. stoljeće. Marija Ana bila njihovo 4. dijete i najstarija kći, i kao takva, njezin odgoj bio je pažljivo isplaniran. Do sredine 16. stoljeća nove ideje o dvorskom ponašanju i obrazovanju, uvelike pod utjecajem knjige Dvoranin Baldassarea Castellonea, proširile su se europskim dvorovima. Djelo je nudilo detaljne smjernice o pravilnom bontonu, govoru i idealnom obrazovanju za pripadnike plemstva, uključujući mlade žene poput Marije Ane koje su odrastale u Minhenu. Slijedeći te ideale, primila je profinjeno, dvorsko, duboko katoličko i disciplinirano obrazovanje koje ju je trebalo pripremiti za politički povoljan brak kako bi ojačala položaj svoje obitelji. Učila je jezike poput latinskog i talijanskog, uz glazbu i ples. Moguće je čak da je glazbenu poduku primala od poznatog flamanskog skladatelja Orlanda di la Sela, koji je veći dio svoje rane karijere proveo u Italiji, prije nego što se oko 1558. godine nastanio u Minhenu na dvoru njezina oca. Ipak, nijedno obrazovanje nije moglo pripremiti za neobičan brak u koji će uskoro stupiti. U ranonovjekovnoj Europi bilo je uobičajeno da kraljevske i aristokratske obitelji počnu razgovarati o mogućim bračnim savezima dok su im djeca još bila vrlo mala, ponekad čak i u ranom djetinjstvu. Sve se svodilo na stvaranje najboljih mogućih obiteljskih i diplomatskih saveza. Ali u slučaju Marije Ane to se nije dogodilo, barem koliko nam je poznato. Možda je jednostavno političko stanje u Njemačkoj bilo toliko neuređeno. Vladar poput Alberta V. nije želio obećati ruku svoje kćeri sinu nekog njemačkog gospodara, da bi 10 godina kasnije, kada bi došlo do sklapanja braka, otkrio da je mladoženja u međuvremenu iznenada odlučio postati protestant. Religija je sve zakomplicirala. Umjesto toga, o braku Marije Ane formalno se počelo razgovarati tek od kasnih 1560. godina, kada se približavala svojoj 20. godini. U početku su se vodili razgovori da se uda za Ivana Sigismunda Zapolju, prvog kneza Transilvanije, ali to se nikada nije ostvarilo. Dana 22. veljače 1568. godine, stariji brat Marije Ane, Wilhelm V., budući vojvoda Bavarske, oženio se Renetom od Lorene u velikoj i raskošnoj ceremoniji u Minhenu. Slavlje je trajalo 18 dana i tada je Marija Ana prvi put upoznala Karla II. Nadvojvodu Austrije. Tijekom svečanosti kaže se da je nadvojvoda razvio snažnu naklonost prema njoj. Bio je otprilike 10 godina stariji od nje,
a bio joj je i ujak, jer je bio mlađi brat majke Marije Ane, nadvojvotkinje Ane Austrijske. Danas bi tako bliska veza šokirala gotovo svakoga. Ipak, u ranonovovjekovnoj Europi dinastije su se često ženile unutar vlastitih obitelji. Brakovi među rođacima bili su uobičajeni, a čak ni brak ujaka s nećakinjom, iako mnogo kontroverzniji, nije bio nečuven. Na primjer, samo nekoliko godina ranije, kralj Filip II. Od Španjolske oženio je vlastitu nećakinju Anu Austrijsku. Stoga nije prošlo mnogo vremena prije nego što su započeli pregovori između vojvode Alberta i Maksimilijana II. Maksimilijan II. bio je stariji brat Ane i Karla. Naslijedivši njihova oca, cara Svetog Rimskog carstva Ferdinanda I, 1564. godine nakon njegove smrti. Bio je neobičan vladar, čiji vjerski stavovi do danas ostaju nejasni. Moguće je bio umjereni protestant, iako je bio oprezan da to ne pokaže ako je to bio slučaj. Želio je donijeti mir njemačkim zemljama koje su činile Sveto Rimsko carstvo, a ovaj brak smatrao je dobrim načinom za to. Marijin otac Albert V., vojvoda Bavarske, s druge strane, bio je gorljivi katolik koji se nadao da će ovaj savez ojačati veze s Habsburškom dinastijom i učvrstiti katoličku stvar unutar njihovih teritorija. Kako su se politički i dinastički interesi poklopili, brak je odobren, ali je još uvijek postojala jedna prepreka. Budući da su mladenci bili ujak i nećakinja, njihov je brak spadao u crkveno zabranjene stupnjeve srodstva i prema kanonskom pravu smatranje incestnim brakom. Zbog toga im je bila potrebna posebna papinska dispenzacija kako bi se mogli vjenčati. S obzirom na ogroman utjecaj kuće Habsburg, dobivanje takvog dopuštenja nije predstavljalo veliku prepreku, a kada ga je papa Pio V. odobrio, par se mogao slobodno vjenčati. I tako se, 26. kolovoza 1571. godine, 20-godišnja Marija Ana udala za svog ujaka, 30-godišnjeg nadvojvodu Karla II., vladara unutarnje Austrije, Habsburških zemalja sa središtem u Štajerskoj. U Beču su održane veličanstvene proslave povodom tog događaja. Ubrzo nakon toga, 10. rujna 1571. godine, mladenci su svečano ušli u Grac, gdje ih je dočekalo 7 dana raskošnih svečanosti. Mladenci će živjeti u Gracu. Iako su austrijski Habsburgovci teoretski vladali iz Beča, mlađa grana obitelji koja je upravljala unutarnjom Austrijom i Štajerskom zadržala je poseban dvor u gradu Gracu. Ovo je bio poluvojno regionalno središte. Osmanski Turci su osvojili veći dio Balkana u 15. i ranom 16. stoljeću, a do trenutka kada je Marija Ana stigla ovdje preuzeti svoju poziciju nadvojvotkinje unutarnje Austrije, grad je bio usredotočen na veliku tvrđavu na brdu Schlossberg. Za ženu koja je odrasla u miru očevog dvora u Minhenu, morao je to biti pravi kulturni šok naći se na ovoj vojnoj granici, u gradu punom plaćenika i vojnika. Ovdje je Marija Ana često nadgledala svakodnevne aktivnosti dvora i imala značajan politički utjecaj, osobito dok je njezin suprug vodio vojne pohode na jug. Ova stvarnost granice odražavala se i u samom osnutku Karlovca u današnjoj Hrvatskoj, grada tvrđave koji je osnovao i po sebi nazvao njezin suprug, kako bi obranio unutarnju Austriju od nadirućih Osmanlija. Osim toga, dok je Karlo II. Bio odsutan zbog vojnih pohoda, Marija Ana postala je predana zaštitnica crkve, podržavala Isusovce i poticala glazbu i vjerski život na dvoru. Duboko pobožna, sudjelovala je i u raznim hodočašćima, te je aktivno promicala protureformaciju diljem Štajerske. Nadvojvotkinja koja je voljela putovati, često je pratila svog supruga na njegovim putovanjima i diplomatskim turnejama. Čak je odlazila i na udaljene dvorove poput Poljske, Španjolske i Transilvanije. Ipak, unatoč tim putovanjima i brojnim vjerskim i političkim dužnostima, jedna uloga iznad svih obilježit će njezin život i osigurati joj mjesto u europskoj povijesti – majčinstvo. Jer Marija Ana će veći dio svog braka provesti trudna, a kako ćemo uskoro vidjeti, rodila je djecu koja će oblikovati europske vladarske kuće. Kao i kod mnogih kraljevskih i aristokratskih žena njezina doba, vrijednost Marije Ane uglavnom se mjerila njezinom sposobnošću da rađa djecu. Smrtnost dojenčadi ostala je tragično visoka, a bolesti poput velikih boginja odnijele su bezbroj života čak i u adolescenciji i ranoj odrasloj dobi. Za opstanak kraljevske dinastije često se smatralo da je potrebno barem 5 ili 6 djece tijekom vremena kako bi se osigurao nastavak obiteljske loze. U tom pogledu Marija Ana sigurno nije razočarala.
Od trenutka kada se udala za Karla, 1571. godine bila je gotovo neprestano trudna. Tijekom samo 18 godina par je dobio 15 djece. Još je nevjerojatnije koliko ih je preživjelo. 12 njihove djece doživjelo je djetinjstvo, što je neuobičajeno velik broj za 16. stoljeće. A s obzirom na to da je sam brak ujedinio njezinog ujaka i nećakinju, što je bio blizak dinastički savez među bliskim rođacima, tipičan za moćnu kuću Habsburg, preživljavanje i relativno zdravlje tolikog broja njihove djece bilo je doista izvanredno. Marija Ana je s velikom predanošću odgajala svoju brojnu obitelj, premda i s popriličnom strogoćom. Duboko religiozna poput svog supruga, pomno se zanimala za obrazovanje i odgoj svoje djece. Istovremeno je dijelila mnoge aristokratske strasti svoga doba, pokazujući sklonost dvorskom raskošu i lovu. Kako su joj djeca odrastala, igrala je važnu ulogu u oblikovanju njihove budućnosti, pažljivo udajući nekoliko svojih kćeri u moćne europske dinastije kroz politički mudre brakove. Ono što ovo čini posebno upečatljivim jest činjenica da će mnoga od te djece kasnije zauzeti neke od najuticajnijih položaja u Europi 17. stoljeća. Kroz njih se krvna loza Marije Ane proširila kontinentom, jačajući utjecaj moćne kuće Habsburg. Na mnogo načina ona je doista postala ono što su povjesničari ponekad nazivali majkom Europe 17. stoljeća. Nema dovoljno vremena da ovdje proučimo svu njezinu djecu, ali pogledajmo pobliže nekoliko istaknutih. Najstarije preživjelo dijete Marije Ane i Karla bila je kći po imenu Ana, rođena 1573. godine. Godine 1592. udana je za kralja Sigismunda III. Iz kuće Vasara, poljske kraljevske obitelji. Iako je brak bio kratak jer je prerano umrla u Varšavi 1598. godine, bio je dovoljno dug da rodi Vladislava IV., koji je vladao Poljskom između 1632. i 1648. godine. Tako je Marija Ana bila predak nekih poljskih kraljeva i velikih vojvoda Litve. Druga najstarija kći Marije Ane, Marija Kristina, rođena je 1574. godine i udala se za Žigmunda Batorija, kneza Transilvanije, 1595. godine. Ipak, taj brak se pokazao katastrofalnim. Brak nije bio sretan, nije bilo djece i na kraju je poništen nakon samo nekoliko godina. Najznačajnije dijete Marije Ane bio je njezin najstariji preživjeli sin, Ferdinand. Godine 1619. nakon što je starija grana austrijskih Habsburgovaca izumrla, naslijedio je titulu nadvojvode Austrije i postao sveti rimski car. Ferdinandov sin, Ferdinand III., naslijedio ga je, vladao je Habsburškim zemljama i bio car Svetog rimskog carstva. Kroz ovu vozu potomci Marije Ane nastavili su igrati središnju ulogu u europskoj politici stoljećima. Doista, vladari Austrije sve do kraja Habsburške monarhije 1918. godine vukli su podrijetlo od nje preko Ferdinandove grane obitelji. Još jedna kći Marije Ane, Margareta Austrijska, udala se za kralja Filipa III. Od Španjolske 1599. godine. Kroz taj brak Marija Ana bila je baka kralja Filipa IV. Od Španjolske, koji je vladao kraljevstvom do 1665. godine, a naravno bila je i prabaka posljednjeg Habsburškog kralja Španjolske, Karla II. Jedna od Margaretinih kćeri također se udala za kralja Luja XIII. Od Francuske, 1615. godine, pa je kralj Luj XIV. Od Francuske, apsolutistički monarh koji je vladao Francuskom između 1643. i 1715. godine, bio praunuk Marije Ane. Popis se nastavlja na prilično nevjerojatan način i dalje od ovoga. Marija Magdalena, najmlađa kći Marije Ane i Karla, rođena 1589. godine, udala se za Kozma II., velikog vojvodu Toskane u Italiji, čime je uspostavljeno Habsburško pravo na taj dio Italije, koje će se zadržati sve do 19. stoljeća. Druga kći, Konstanca, udala se za kralja Sigismunda III. Od Poljske 7 godina nakon što ga je njezina vlastita sestra ostavila udovcem. Čak su i ona djeca Marije Ane, koja se nisu udala ili oženila za članove kraljevskih obitelji, vodila izuzetne živote. Nadvojvoda Maksimilijan Ernest, na primjer, rođen 1583. godine, pridružio se drevnim teutonskim vitezovima i postao istaknuti vojni zapovjednik na južnoj granici u ratu protiv Turaka. Suprug Marije Ane preminuo je 1590. godine, u dobi od 50 godina. Obitelj je do tada ostavila prilično snažan dojam u Grazu.
Na primjer, Marija Ana i Karlo su bili ti koji su podupirali osnivanje sveučilišta u Graz u gradu 1585. godine. Ono i danas djeluje kao drugo najstarije i najprestižnije sveučilište u Austriji, 4,5 stoljeća kasnije. Kada je Karlo umro 1590. godine, njihov najstariji sin, budući car Ferdinand II, preuzeo je vodstvo mlađe grane obitelji i vladao unutarnjom Austrijom iz Graza. Njegova majka ga je nastavila savjetovati i utjecati na njega još godinama. Teško je razumjeti izbijanje 30-godišnjeg rata 1618. godine bez uzimanja u obzir snažnog vjerskog utjecaja koji je Marija Ana imala na svog sina. Odlučan vratiti katoličku dominaciju unutar Svetog Rimskog carstva, Ferdinand je provodio politike koje su odražavale nepokolebljivu vjeru njegove majke i podržavao katoličku protureformaciju na svojim područjima. Čak i prije nego što je postao vodeći vladar Habsburgovaca, Ferdinand je već bio važna politička figura. Tijekom burnih posljednjih godina vladavine Rudolfa II, cara Svetog Rimskog carstva, čije je narušeno mentalno zdravlje oslabilo carsku vlast. Unutar dinastije odvijala se žestoka borba za vlast, koja je kulminirala vladavinom Rudolfovog brata, Matije, cara Svetog Rimskog carstva. Nestabilnost uzrokovana tim sukobima pomogla je oblikovati političke napetosti koje su na kraju dovele do izbijanja 30-godišnjeg rata. Marija Ana tada već odavno ne bi bila živa. U svojim kasnijim godinama, dok su joj djeca odrastala, udavala se i ženila, te odlazila u mjesta poput Madrida, Varšada i Firence, Marija Ana je zadržala svoju duboku religioznu vjeru, velikodušno davala donacije siromašnjima i osobno se brinula za bolesne i trudne žene. Na kraju se povukla iz dvorskog života i povukla u samostan Klarisa u Grazu, gdje je veći dio preostalog života provela u tihoj molitvi i razmišljanju. Ondje je umrla 29. travnja 1608. godine u dobi od 57 godina. Isprva je bila pokopana u samostanu, no kasnije je njezino tijelo premješteno u Habsburški mauzolej. Tijekom sljedećeg stoljeća njezini unuci i praunuci vladali su kraljevstvima i državama iz prijestolnica poput Beča, Madrida, Pariza, Varšave i Toskane. Preko njih njezina se krv proširila vladajućim kućama Europe, pa je tako postala majka Europe 17. stoljeća. Hvala vam svima što ste gledali ovaj video o Mariji Ani Bavarskoj. Nadam se da vam je bio zanimljiv. Javite mi što mislite o njezinom životu dolje u komentarima, a ako imate i kakve prijedloge, također mi ih napišite dolje u komentarima. Ako želite još više sadržaja o kraljevskim osobama ili sličnim temama, javite mi kako bih mogao istražiti više. Nadam se da ste pretplaćeni na kanal i da ste uključili obavijesti kako biste dobili moje video zapise čim ih objavim. U svakom slučaju, to je sve od mene, pa se vidimo u sljedećem izdanju Zaboravljeni života. Hvala!